U tijeku je prikupljanje podataka od liječnika obiteljske medicine, sagledavanje elemenata upućivanja na pretrage, dobivanje termina i svega ostalog. Stoga dok bude nalaz gotov, bit ćete obavješteni. Vrlo skoro, vrlo skoro. Koji danas dan? U srijedu. Pa ide do kraja tjedna ili početkom sljedećeg tjedna. Dakle, na prvi dio vašeg pitanja reći ću da ću nakon što dobijem sve elemente moći zaključivati o tome. Međutim, već tada sam naglasio, kao što sada želim ponoviti, da nam je u fokusu pacijent i da smo već predvidjeli određenu informatičku izmjenu u sustavu upućivanja i vraćanja nalaza koja će omogućiti da se svi nalazi u sustavu vrate obiteljskom liječniku. Ne nužno da svi budu vidljivi u istom trenutku na portalu građana, korisnicima zdravstvene usluge, dakle pacijentima, iz razloga što neki od tih podataka određuju vašu sudbinu i nije u redu da ih pročitate na internetu. Znači, mislimo i nadalje da su liječnici ti koji neke teške dijagnoze moraju prispodobiti svojim pacijentima, da je to na neki način uviđajniji, lakši, psihološki bolji put. Stoga samo mogu reći da je to naše nastojanje da unaprijedimo taj proces i zadnji put sam objašnjavao da upravo to razlog zašto se nalazi ovako diferentne obrade ne daju na šalteru, nego se izdaju samo u liječničkoj ordinaciji od specijaliste koji se bavi određenom problematikom. Međutim, uvijek kada se nešto ovako desi treba analizirati i stoga ako se što ima treba se naučiti i treba unaprijediti sustav. Nećemo pred tim zatvarati oči, međutim molim vas da i zadnji put sam to dobro namjerno komentirao pa su mi izvlačili riječi izvan konteksta. Na vrlo jednostavno pitanje odgovorio sam koje je bilo, sve pozivam ponovno da poslušaju tu press konferenciju kako sam odgovorio, to je bilo izokrenuto, znači u ovom trenutku neću vam više objašnjavati, osim reći želim pričekati nalaz i unutrašnjeg nadzora koji se provodi u svim bolnicama, isto tako i nalaz zdravstvene inspekcije, tada ćemo sagledavati okolnosti i naravno razmišljati o mogućnosti unapređenja sustava. Mislim, vrlo nepromišljeno i ne bih se sad volio stavljati ulogu odvjetnika kolege Pleštine koji je vrstan stručnjak. Možda je njegov odgovor determiniran i time što je svakodnevno gotovo izložen ne samo pritiscima, nego s obzirom na onaj posao kojim se bavi prigovorima, kritikama, da li je nekom dodijelio određenu terapiju, na dnevnoj bazi se to dešava i na neki način možda, međutim, ne mogu odobravati takav način komunikacije. Sva komunikacija prema pacijentima mora biti službena, uvažavajući sve okolnosti i potencijalno ono što sam i zadnji put rekao, činjenicu da je s druge strane neko ko je bolestan i neko ko traži i treba dobiti adekvatnu pomoć. Što se tiče sankcija, procijenit će njegov ravnatelj u ovom trenutku, ne znam da li naša pravna služba ima ikakvog ili nikakvog načina postupati. Dakle, gospođi Lini Budak odgovorio je na njeno traženje dopisom ravnatelj ustanove u kojoj se taj događaj zbio. Kao drugo, nakon zaprimanja njenog dopisa Ministarstvu zdravstva, u istom trenutku je pokrenuta procedura prema zdravstvenoj inspekciji da odluči o načinu daljnjeg rješavanja. Osobno nemam tu, nisam vidio potrebu se javiti jer nije riječ o nečem što je aktualno pitanje i rješavanje ekstremnog problema kao što je u drugom slučaju koji ste vi spomenuli bilo jer se tad trebalo hitno intervenirati. U ovom trenutku riječ je o postupanju unatrag nekoliko mjeseci, dakle nema nikakve žurbe, ali ono što je bitno, zdravstvena inspekcija je u istom trenutku obavještena o potrebi postupanja i u konačnici prije aktualizacije, medijske aktualizacije ove teme, zdravstvena inspekcija je i postupala u klinici u kliničkom bolničkom centru Sestre Milosrdnice, a s obzirom da je gospođa podnijela i dodatno određeni prigovor, proširio se taj nadzor inspekcijski na neke druge zdravstvene ustanove. A sad smo ga proširili na primarnu zdravstvenu zaštitu da bi dobili cjelovitu sliku o ovom zbivanju, da bi ga mogli objektivno procijeniti ako treba nešto naučiti, ispraviti.
i ono što sam rekao zadnji put, izrazito mi je žao što se to desilo, a još mi je više žao što se krivo interpretiraju moje riječi u kontekstu motiva. Ja ću vam samo reći da apsolutno je dozvoljeno svima, čak je i obveza, u slučaju spoznaje određenom kaznenom delu prijava DORH-u, prema tome to je jedna vrlo dobrodošla situacija, ne znam da li je to gospođa napravila, ali ja je pozivam ukoliko ona doista smatra da postoji element kaznenog dela. Ali to je ono što i zdravstvena inspekcija može u konačnici napraviti. Dakle, kao što smo nedavno komentirali, Ministarstvo zdravstva nije nikakav sud koji će nekom odmjeravati određenu kaznu. U slučaju postojanja određenih stručnih elemenata i stručnih propusta, na daljnje postupanje predmet se upućuje stručnim komorama, dakle u ovom slučaju Hrvatskoj liječničkoj komori. Ukoliko ima elemenata kaznenog djela, onda se predmet upućuje državnom odvjetništvu na postupanje. Kao što smo i napravili. Evo, neki dan je, ovih dana je bio neki članak u novinama, ja vam moram reći da ni ne znam koji je predmet posrijedi, gdje se uputio dopis Ministarstva zdravstva državnom odvjetništvu sa zahtjevom za postupanje nakon što su uočene određene nepravilnosti u funkcioniranju bilo koje zdravstvene ustanove, sada ih ne želim posebno apostrofirati. To vam je dakle uobičajeni put i nitko, a pogotovo ja u ovom ministarstvu, ne bi se usudilo braniti neobranjivo. Prema tome, kao što sam malo prije rekao, treba stvari ispitati i vidjeti o čemu se tu doista radi. Ja ne želim, poučen prošlim iskustvom, sada dodatno analizirati sve elemente, pa kada nalaz bude gotov, bit ćete promptno obavješteni.